bilo vam je to ovak. U to doba postojala je velika potreba za očuvanjem hrvatskog jezika. Ajmo mi ovo predavanje pretvoriti u jednu raspravu o jeziku, na primjer. Ja sam anonimno surađivala i sa mađarskim i sa hrvatskim opozicijskim novinama. Jel neko od vas nekaj piše? Ne dolaze na oči. Ako te izdaje snaga, onda imaš samo jedan izlaz. Gospodar sam sam sebe, svoje sadašnjosti i budućnosti. Nisu imali u zatvoru tada niti žensko odjeljenje. Za sve sam bila pionirka. Protiv nasilja! Za emancipaciju žena! Lirička vještica. Odlična knjiga, ja to preporučam. Protiv neravnopravnosti se već čuo! Nikaj se na svetu ne bu promenilo, a sam šutimo! Pa dajte, pišite! Pa daj, mijenjajte taj svet, pa sigurno sam da imate kaj za reći. Pa dajte.